Ovisno o vozilu, domena sustava omogućuje postavljanje i personalizaciju parametara sustava Arlink 2 i vozila. Omogućuje konfiguraciju prikaza instrumentne ploče središnjeg zaslona ili sustav prikaza informacija na vjetrobranskom staklu. Sustav prikaza informacija na vjetrobranskom staklu pridonosi sigurnoj vožnji. Bez skidanja pogleda s ceste možete koristiti jasnu grafičku prezentaciju informacija, trenutačne brzine, navigaciju, upozorenje o prevelikoj brzini i pomoć pri vožnji. U domeni sustav također možete konfigurirati primjerice jezik koji se koristi u sustavu, tipkovnicu, glasove ili korisničke profile. Na drugoj stranici ove domene možete personalizirati početnu stranicu i pristupiti informacijama sustava Arlink 2. Također možete vidjeti glasnoću svih izvora vozila i zvučnih upozorenja za radio, detektor prepreka i pokazivače smjera. Gumb opće resetiranje omogućuje resetiranje sustava Arlink 2.